Bubrežni bolesnici iz Like više neće morati na dijalizu putovati do Rijeke, Zadra, Ogulina ili Karlovca. Od danas će to moći obaviti u novom centru u Gospiću. U opremanje Gospićkog centra za dijalizu utrošeno je oko 10 milijuna kuna. Njegove će usluge koristiti 30 bubrežnih bolesnika iz Gospića i šire okolice. Do sada su ti pacijenti i u najtežim vremenskim uvjetima na dijalizu putovali svaki drugi dan u Ogulin, Rijeku, Zagreb, Karlovac ili Zadar. Sada se osjećam više nego tično. Jer sam putovao sam ujutro, sam se ustajao pola pet, sad sam ustajao po sedam. Više nego dobro i veselo. Ne samo ja i moji svi štićenici, pacijenti s kojima sam ja ovih dana u hodu kad smo išli u Ogulin razgovarali, da jedno čekamo taj dan da nam dođe. I evo, ipak smo ga dočekali, došao je taj dan. Gospićki centar za dijalizu djelovat će po modelu javno-privatnog partnerstva između HZZO-a, Gospićke opće bolnice i tvrtke Euromedic International, koja ima mrežu od 107 medicinskih centara u 14 zemalja. Mi planiramo još velike investicije, velike planove u hrvatskom zdravstvu i kao partner hrvatske vlade i hrvatskom zdravstvu napraviti još puno centara i za dijalizu, ali i za dijagnostiku. Izuzetno sam ponosan na ovaj projekt dijalize ovdje u Gospiću. Moram reći da se o ovome govori već 40 godina. Napokon smo uspjeli. Gospićani su danas dobili i novi centar za socijalnu skrb. Riječ je o ustanovi koja pruža usluge za oko 2000 osoba s područja Ličko-senjske županije. U opremanje novog centra utrošeno je oko 4 milijuna kuna.